Dobro vam jutro želim, poštovani slušatelji i poštovani gledatelji. Na današnji dan prije točno 10 godina Hrvatska je službeno postala članica NATO saveza. Što je to donijelo Hrvatskoj, što je hrvatsko članstvo donijelo NATO savezu, te kakva je uloga i važnost saveza u današnje vrijeme, o tome govorimo u današnjoj emisiji U mreži prvog. Moje ime je Jelena Mikovčić, a s nama su vojni analitičari Igor Tabak, portal Obris.org, te Jani Vanj i kolega novinar Hrvatskog radija Dražen Korda. Dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Kao što sam rekla, prije 10 godina Hrvatska je postala članica NATO saveza. U vrlo kratkom vremenu postala je od korisnice međunarodne pomoći zemlja koja aktivno sudjeluje u pružanju te pomoći. To je ono što se često čuje od naših državnih dužnosnika ovih dana. Gospodine Tabak, kakva je naša uloga u NATO savezu? Kakva nam je važnost u NATO-ovim misijama u kojima sudjelujemo? Hrvatska tu ima priliku biti za stolom. Dakle, mi smo ravnopravno odlučujemo, konsenzusom se odlučuje, prema tome možemo u krajnjoj liniji, ako nam se ne sviđa, i blokirati stvari. A dosta smo aktivni. Zapravo, Hrvatska je za svoju veličinu nestandardno aktivna. Druga je stvar da mimo, dakle, tog odlaska u misije, mimo suradnje, zapravo nije se ostvarilo puno onog što se obećavalo. Dakle, bilo je prije 10 godina govora o velikom procvatu industrije vezanom uz NATO. Ispalo je da u NATO prodaju stvari oni koji su i ovako najbolji. To je samo su neki dodatni natječaji. Osim toga, za razliku od većine zemalja, nije nam skočio kreditni rating, jer taman u vrijeme ulaska nas je dokačila ona gospodarska kriza. Prema tome, Hrvatska je nažalost osjetila manje tih nekakvih dobrobiti članstva od većine drugih zemalja, čisto stjecajem okolnosti, ali da nam je to ojačalo položaj, to je nedvojbeno i to među ostalim možda se čak vidi više u inozemstvu nego kod nas. Recimo, naši istočni susjedi koji kod nekih izazivaju strahove, jako su svjesni hrvatskog članstva u NATO-u i što ono znači. To je na neki način i ono što je NATO donio Hrvatskoj. Hrvatska sudjeluje u više misija NATO saveza u Afganistanu, na primjer, na Kosovu. Kakvu ulogu ima u njima? Što radi? Pa evo, Hrvatska je trenutno u 4 misije NATO-a sudjeluje sa nešto više od 220 pripadnika i to je jedan kontinuitet koji traje i ranije od našeg samog članstva u NATO-u. Primjerice, u Afganistanu smo tamo negdje od 2003. godine. Dakle, Hrvatska se tu itekako etablirala kao jedna pouzdana članica koja doprinosi samom savezu, koja doprinosi osjetne snage s obzirom na svoju veličinu i svoje financijska svoja ograničenja. I za Hrvatsku je jako dobro da je sposobna tu, evo što je kolega Tabak napomenuo, što može sjediti za stolom i razgovarati sa najvažnijim silama na svijetu. Naravno da je za hrvatsku industriju tu bilo korisnih stvari i standardizacije razne koje se moraju proći i za oružane snage, naravno, i od tehnika, taktika, procedura, preko načina funkcioniranja, integriranosti i sposobnosti za interoperabilnost u međunarodnim operacijama sa partnerskim državama, sa ostalim članicama NATO-a. I sve to Hrvatskoj doprinjelo. Nije bilo do one razine do koje bi bilo idealno. Evo, recimo, jedan od naših najvećih proizvođača i vojnih izvoznika, HS Produkt, nažalost nije prošao na natječajima za novu pušku Francuske i Rumunjske. No, vi samo činjenice da se na natječajima za NATO članice možete natjecati ravnopravno, da dođete u završnicu, da ste među favoritima, je dobra referenca za, i za izvoz i za buduće eventualne poslove. Opet ima i to članstvo u NATO u jednu drugu stranu koja se dosta koristila u političkim nekim krugovima i dugo godina se forsirala jedna slika male profesionalne vojske koja je stalno postala sve manja i sve manja. Profesionalizirala se dakako u skladu sa potrebama NATO-a, međutim NATO se često koristio kao izlika za smanjivanje sposobnosti i izdvajanja za vojsku. Nije to naravno unikatno za Hrvatsku. Mnoge europske članice su se na sličan način ponašale i stalno rezale i oslanjale se na, uglavnom na Sjedinjene Države, i prije nekoliko godina je tome došao kraj, pogotovo nakon ponovnog rasta tenzija sa Rusijom.
Još ćemo nešto o tom izdvajanju za obranu. No evo ukratko, mi smo na našoj Facebook stranici Hrvatskog radija postavili pitanje u anketi koliko je hrvatska uloga važna u NATO savezu. Čini mi se da dosad većina onih uoči emisije koji su se izjasnili kažu da je naša uloga vrlo mala, no analitičari se očito s tim ne bi složili s obzirom na veličinu. Vi biste, ako sam dobro shvatila, obojica ste rekli naša uloga je zapravo dosta velika u NATO-u. Pa Hrvatska je definitivno jedna od manjih članica i jedna od siromašnijih članica koja ima velikih problema skupiti novce za te stvari, posebno recimo ako gledamo detaljnije recimo kriterije modernizacije, kriterije udjela kadrovskih troškova. Tu imamo puno problema zapravo uklopiti se u okvir, ali trudimo se koliko je moguće. Dražene, ti si bio na svim NATO summitima proteklih godina, a osobito od kada je Hrvatska postala članica, pa i na onom prvom na kojem je Hrvatska prvi puta kao punopravna članica sudjelovala. Kakvu ulogu Hrvatska ima na tim summitima i uopće koji je tu način odlučivanja, kako to izgleda? Pa, NATO-vi summiti su događaje na kojima se uglavnom formuliraju generalni smjerovi, ciljevi NATO-a u kontekstu prijetnji i izazova tog trenutka. Ovo što je kolega Tabak rekao, ima recimo istine u doba kada smo mi primljeni, tada se govorilo u odjeku na globalnu financijsku krizu i u NATO-u se spominjalo austerity time i dakle vrijeme štednje. I jako se inzistiralo na nekakvim zajedničkim projektima razvoja obrane i takozvana smart defense, pametna obrana, da se obrambeni proračuni na neki način ujedine, a ne dupliraju u raznim članicama, iako je to uvijek teško postići, jer svaka država voli držati punu kontrolu nad svim rodovima svoje vojske, već po prirodi stvari. Ono što je važno u odlučivanju jest da NATO na tjednoj pa čak i dnevnoj razini, na razini stalnih predstavnika u Sjevernoatlantskom vijeću u sjedištu u Briselu, se reagira i odlučuje o svim potrebama gdje savez treba donesti neku odluku. Ima li tu Hrvatska svoj glas? Pa, ravnopravan, kako to funkcionira? Apsolutno, i koliko načinno, je glasna uopće kad je? U tom odlučivanju, tu je najvažniji proces konzultacija. U samom sjedištu postoje više direktorata koji pripremaju i policy papers, postoje puno ovih točaka u strukturi koje se bave vojnim, stalni vojni odbor, svoj dio i tako dalje. Međutim, ne smamo smetnuti s uma da je NATO savez ne samo vojni savez, nego i politička organizacija bazirana na zajedničkim vrijednostima zapadne civilizacije, slobode pojedinca, tržišne ekonomije, demokratskih zasada. I to i stoji u izvornoj povelji potpisanoj upravo prije 70 godina u ovom tjednu 4. travnja u Washingtonu, kada je prvih 12 država potpisalo tu povelju. U tih 14 članaka koji dan danas su na snazi, se to ističe. Dakle, NATO je reagirao i na događaje u Ukrajini i ponašanje Rusije. Međutim, ono što se zaboravlja u kritikama, recimo, sa strane, kad se pažljivije pročita povelja, već u prvom članku povelje se ističe da je NATO predan mirnom rješavanju međunarodnih sukoba, posezanju sile u samoukrajnjoj samoobrani i uvijek uz konzultacije povelje Ujedinjenih naroda i Vijeća sigurnosti. Tako da za političke predstavnike uvijek ima dovoljno prostora. A recimo od nekih specifičnijih politika gdje je Hrvatska uzela ulogu, to je svakako zagovaranje otvorenih vrata NATO-a, te politike koja je također u osnovnoj povelji istaknuta. Na primjer, odnosno u pružanju pomoći i Makedoniji, i koja će, odnosno Sjeverne Makedonije, da budemo precizniji,
koja je nakon dugog zastoja sad opet se vraća u velike izglede da što prije postane članica, nakon što je zbog blokade oko imena dugo ostala iza. Ali to je naravno i Bosna i Hercegovina, gdje mi veliku potporu dajemo tamošnjim tijelima vlasti da se dogovore o nužnim reformama i naprave taj nužni pomak da i Bosna i Hercegovina krene prema članstvu u NATO-u, kao što smo pomagali na kraju krajeva i Crnoj Gori, koja je postala 29. članica. Crna Gora i Makedonija postale su dakle 29. odnosno Crna Gora, Makedonija bi trebala uskoro postati i 30. članica NATO-a. Dražen je spomenuo Bosnu i Hercegovinu. Kakve su, Hrvatska zagovara proširenje i naše stajalište da treba pomoći svim državama u regiji da što prije uđu u NATO savez. To je na kraju krajeva i strateški cilj kojem težimo. No kakve su zapravo šanse što se tiče Bosne i Hercegovine, a osobito Srbije? Evo, predsjednik Vučić je nedavno rekao, Srbija nikada neće u NATO savez. Srbija je imala i jedno za njih vrlo bolno iskustvo s NATO savezom. Gospodine Tabak. Dakle, Srbija je specijalan slučaj, budući da u ovoj seriji ratova koje su izazvali, na kraju su uspjeli zaratiti i sa najvećom vojno-obrambenom i političkom organizacijom svijeta, i to ih je obilježilo. Oni, za razliku od Europske unije na čijem pristupanju rade, već godinama za sebe tvrde da su neutralni i da žele ostati van NATO-a. Ta neutralnost zapravo van njihovih unutarnjopolitičkih stvari nije toliko ozbiljno doživljena, jer ipak se svrstavaju po puno stvari na jednu drugu stranu od naše većine. Čini se da će jednog dana oni biti okruženi NATO savezom, da će biti kao jedan džep između... Već sada jesu. Dakle, Mađarska, Rumunjska, Bugarska, Grčka, Albanija, mi... To je okružje u kojem Srbija zapravo živi i s kojim mora izaći na kraj. A Bosna i Hercegovina je, da velimo, na vagi. Ali tu ima jako puno problema i posla. Jer ono što je rečeno, dakle, NATO savez radi na konsenzus. Dakle, svako može svojim odlučnim suprotstavljanjem zaustaviti gotovo cijelu mašinu saveza. I upravo zato vi ne možete primiti u takvo društvo zemlju koja nije prilagođena cjelini. To su one reforme o kojima je bila riječ, gdje treba prilagoditi, dakle, cijelo funkcioniranje zemlje i njene tržišne privrede i demokratske kulture, vladavine prava. Tu je puno uvjeta, recimo, dosta slično ovima za Europsku uniju, baš zato jer morate moći normalno, skladno funkcionirati s ostalih puno članica, a to ne ide ako već u startu ne postoji jedno sklapanje, jedna sukladnost. A tu Bosna i Hercegovina ima još jako puno posla i prostora. Kolega Evanjek, puno se ovih dana priča o izdvajanjima za obranu u okviru NATO saveza. Hrvatska je tu u onoj boljoj polovici, trenutačno na 10. je mjestu, no još uvijek nije zadovoljila onih 2% koje se traži izdvajanja za obranu. Sad tu ima puno i kritičara i naravno zagovornika. Hrvatska po tim podacima povećava proračun za obranu. Zašto je tome tako? Koji su to pokazatelji zbog kojih se povisio taj postotak? Mislim da je 1,75 ili tako nešto. Pa stvar sa povećavanjem izdvajanja za obranu je nešto što je NATO tražio i tražio već nekoliko godina. Prvenstveno od početka, dakle, ovih novih tenzija, praktički ovog snanja novog hladnog rata koje je sa Rusijom. I to je prvenstveni razlog zašto smo počeli povećavati izdvajanje za obranu, iako je potreba za povećavanjem izdvajanja za obranu i vojnog proračuna naravno postojala i ranije. Da bi država i da bi nečija vojska mogla funkcionirati na svim segmentima, da bi mogla biti operativno sposobna izvršavati svoje zadaće i samostalno i sa saveznicima, mora postojati određena razina izdvajanja koja će omogućiti nesmetano funkcioniranje i održavanje sposobnosti. Tek rastom ovog proračuna u posljednjih nekoliko godina se te sposobnosti šire, neke se uvode. Evo, imali smo prije nekoliko godina uvođenje helikoptera Kiowa Warrior kao jedan primjer. I sve su to sposobnosti, pogotovo razvijanje novih sposobnosti koje traže izdvajanja i traže financijski ulog
da bi se omogućilo ne samo funkcioniranje, nego i uvođenje kadra koji je potreban za funkcioniranje različitih sustava. Hrvatska vojska se suočava sa kadrovskim problemom, sa manjkom osoblja prvenstveno u ratnom zrakoplovstvu i u ratnoj mornarici, gdje je ta izdvajanja koja jesu povećana, ipak traže i daljnji napredak da bi se to moglo dovesti na onu razinu da zaista možete biti sigurni da ćete moći funkcionirati u različitim i međunarodnim i vojnim uvjetima. Druga bitna stvar koju treba naglasiti je da Hrvatska još nije dostigla ono što bi se ciljalo što se tiče izdvajanja za modernizaciju unutar samog vojnog proračuna. To je nekakvih 20% bi trebalo biti ciljano, dakle, što bi svake godine išlo na modernizaciju sustava, na nabavu novih sustava i sl. I to je ono što je jako bitno za Hrvatsku u kontekstu nabave sustava koji su nam prijeko potrebni, a na kojima je i nastala veliki problemi u proteklu godinu dana, recimo nabava novih višenamjenskih borbenih aviona koji su apsolutno neophodni u jednom ratnom zrakoplovstvu da može funkcionirati. Apsolutno neophodni, no nemaju ja sve države svoje. Da, nadopunio da nije to nešto što je NATO tražio, nego je to zajednička odluka svih članica NATO-a donešena na summitu na kojem sam i sam bio u Cardiffu, u Walesu, u Velikoj Britaniji 2014. gdje je odlučeno da se postavi, da su sve članice se slažu, da se postavi taj prag od 2% bruto domaćeg proizvoda svake zemlje, dakle u skladu sa veličinom zemlje, i da se 20% od proračuna ulaže u razvoj, modernizaciju naoružanja, i također je dogovoreno da to bude postupno. Jer moramo imati na umu da to nije bilo prvi put da su članice NATO-a počele zaostajati, pogotovo europske, u trošenju novca na obranu. Prvi put je to bilo odmah nakon Drugog svjetskog rata, prije osnutka NATO-a, jer tada je na snazi bio Marshallov plan. Onda drugi put je upozorenje već od predsjednika Eisenhowera došlo europskim saveznicima nakon Korejskog rata, kada su se Sjedinjene Države dosta vojno-financijski iscrpile, kada je on poručio u svom političkoj doktrini pod imenom New Look da je naprosto američki bunar presušio. Onda imamo nakon pada Berlinskog zida opet jedno širenje kritika uopće o smislu NATO-a, dok nisu počeli ratovi na prostoru bivše Jugoslavije i kad se vidjelo da kolektivni sustav sigurnosti je i dalje potreban. I opet je onda postupno se vraćala ta stalna polemika da svi moraju nositi ravnopravni teret. Naravno, animozitete je donekle izazvao nastup američkog predsjednika Trumpa, koji je polemika to postavio na jedan možda način na koji među saveznicima to nije bilo baš dobro prihvaćeno. Da. Polemika je dakle trajala oduvijek, no Donald Trump je vrlo glasan u tome, čak je prijetio mogućim američkim svojevrsnim povlačenjem iz NATO, odnosno nezainteresiranošću za NATO, zato što smatra da iskorištavaju Ameriku i američka sredstva. No njegove kritike, čini se, iako većina europskih zemalja nije dosegla tih 2%, njegove kritike, čini se, ponajprije su namijenjene Njemačkoj, koja prema sadašnjim najavama nema namjeru povisiti proračun za izdvajanje za obranu, a i sve se više pripisalo proteklih mjeseci o vrlo lošem stanju u kojem je njemačka vojska. Jesu li to medijski napisi? Zašto Njemačka zapravo nema namjeru? Čak su rekli da njihov proračun oko 1,2 ili tako nešto ostaje isti do daljnjega. Čujte, Trumpove izjave je jako teško uzeti za ozbiljno. Prije samih izbora pričao je da NATO potpuno zastario, suvišan i da ga treba ukinuti. Onda je postao predsjednikom, onda je naglo promijenio ploču. Samim činom njegovog izbora sve je postalo, da velim, ružičasto, pa tako i NATO na jedan put našao smisao. Ali uz prigovore. Onda je počeo pojačano zapravo tjerati saveznike na taj cilj od 2%, što do sad je bilo rađeno, ali velikim dijelom iza zavjesa. Sad su svi ti prigovori odmah, da velimo, u lice pred kamerom, da bi čak, evo, prije koji mjesec spomenuo da 2% to je zapravo za njega
samo prvi korak, 4% bi bilo puno bolje, što niti same Sjedinjene Američke Države ne izdvajaju. Ali onda dođemo na sam sadržaj. Dakle, to su veliki novci. Neke zemlje izdvajaju koliko mogu, a neke zapravo imaju svoju politiku. Njemačka, dakle, čitav niz desetljeća je trudila se ne biti prepoznata prvo kao vojna sila, a onda ostalo. I to je svima odgovaralo. Sad treba na jedan put promijeniti ploču. Dakle, Njemačka trenutno izdvaja oko 50 milijardi dolara godišnje za obranu i to je 1,24%. Dakle, ako govorimo o 2%, to bi trebalo poduplati te novce, skoro. Na što je, dakle, u Berlinu jednostavno rečeno, ljudi, za prvu silu to ne dolazi u obzir. Dakle, naš cilj će biti 1,5, drugi kako znaju. Sad izgleda da ni to neće uspjeti dostići radi ulaska u recesiju i takvih stvari. Ali osim toga, ono na što se Njemci jako pozivaju, među ostalim, je mogućnost uopće upijanja tih novaca na naglo, da li to bila godina, dvije, pet, u obrambeni sustav. Dakle, na jedan put ako trebate potrošiti dodatnih 30-40 milijardi dolara ili eura, bilo govora, dobro ljudi, a šta vi čekate da mi u roku koju godinu kupimo flotu nosača aviona? Šta će nam to? Dakle, treba nam vremena da to, da velim, na neki pametan način uplaniramo. I s druge strane, ispalo je da njemački naglasak nije bio na vojsci. Dakle, da, Njemačka je veliki dio svojeg ukupnog doprinosa za sigurnost i obranu zapravo više slala u sigurnost, a manje u obranu, i njihovo materijalno stanje vojne opreme zadnjih godina je u njihovim godišnjim izvješćima, se to fino vidi, dosta katastrofalno, ali ne pokazuju baš volju da se diktirat na takav način ko što, recimo, Trump može nekim drugim manjim ili siromašnijim ili slabijim zemljama postavljati uvjete. Kao što smo negdje spomenuli, prije 70 godina kad je NATO nastao, mislim da je prvi glavni tajnik NATO-a rekao da je svrha NATO-a ostaviti Ruse vani, Amerikance unutra, a Njemce dole. Dole, da, otprilike tako nekako. No, koliko su se mijenjali ciljevi NATO-a tijekom tih 70 godina, osobito nakon hladnog rata, činilo se da NATO više nema svrhu. Sada se čini se slični problemi opet vraćaju, no jesu li dalje isti igrači na sceni? Tko je glavni problem NATO-u? Jesu li to i dalje Rusi ili se tu javljaju neke druge veće geostrateške sile? Pa, evo, do pada Berlinskog zida je naravno glavna svrha i glavni potencijalni protivnik NATO saveza bio Varšavski pakt i Sovjetski savez. I u to vrijeme su i europske države i Sjedinjene Države održavale, znači, ogromne vojne snage, konvencionalne vojne snage. Recimo, samo zapadna Njemačka ima daleko veće oružane snage nego što danas ima Ujedinjena Njemačka. I fokus je bio na konvencionalnim sposobnostima, dakle na velikom konvencionalnom ratu koji bi potencijalno uključivao i upotrebu oružja masovnog uništenja. No danas je dio zemalja Varšavskog pakta u NATO savezu. Tako je. Međutim, nakon pada Berlinskog zida dolazi taj period razoružavanja, rezanja vojnih proračuna, smanjivanja oružanih snaga i postupnog onda uvođenja bivših članica Varšavskog pakta u NATO, što je opet Rusija smatra napadom na njezinu sferu interesa i približavanje NATO-a njezinim granicama. I onda smo imali period, dakle, koji je praktički trajao do 2014. do prepoznavanja Rusije kao nove stare konvencionalne ugroze, gdje je cijeli fokus bio na razvoju sposobnosti asimetričnog ratovanja. Dakle, glavni protivnici su tu bili talibani, terorističke organizacije, i fokus je bio na specijalnim snagama, na razvoju sposobnosti da se lovi, dakle, neke teroriste po pećinama. To je, osim što je dovelo do što je bilo dio posljedica smanjivanja vojnih proračuna i promjene fokusa, dogodilo se i to da je, kada je Rusija se pokazala kao nešto što NATO percipira kao ozbiljnu konvencionalnu prijetnju,
se dogodila situacija, dakle, da je Zapad bio u određenom zaostatku u razvoju konvencionalnih borbenih sustava, jer oni naprosto nisu bili toliko potrebni. Bilo je mnogo važnije razvijati asimetrične sposobnosti nego nove generacije tenkova, aviona i slično. Danas je situacija takva da, evo, prije čini mi se 10 dana, da je Trump čak je izjavio da bi on rado vidio Brazil u NATO. Dakle, što je opet povezano sa američkim interesima u Južnoj Americi. Naravno da je to vrlo teško očekivati i uzeti kao nekakav ozbiljan plan, ali pokazuje da u Trumpovim očima NATO bi trebao biti instrumentaliziran kao produljenje američke vanjske politike. S druge strane imamo Rusiju koja je dosta ojačala, koja je politički postala sila koju se sad itekako pita na globalnoj razini, koja je u stanju uletiti i osporiti nekakve operacije i ugroziti operacije koje provode Sjedinjene Države. Imali smo primjer sa Sirijom gdje je ruska intervencija zapravo spasila predsjednika Asada i sve one američke pokušaje i zapadne pokušaje koji su bili usmjereni na to da ga se sruši i da ga se zamijeni sa raznoraznim organizacijama je stopirala. Dakle, sad imamo praktički sliku onoga što je bilo do pada Berlinskog zida, da imamo NATO koji opet pokušava kontrirati i ograničiti Rusiju u nekakvom njezinom pokušaju zauzimanja sfere interesa. Kolega Tabak, jeli ste se nadovezati? Nemojte zaboraviti da NATO sa ovim svojim fokusom na Europu i na tradicionalno na Rusku federaciju zapravo danas dolazi u jedan malo problematičan širi okvir. Naime, Kina postaje sve bitnija. I Americi također, s druge strane Pacifika, Kina postaje sve veći problem. Posebno ako gledamo zaštitu Tajvana, dakle, koji je veliki američki saveznik. Evo, konkretan primjer na koji se to onda lančano prenese i na nas. Tajvan je blizu kineskog kopna. Kina za obračun s njim se jako oslanja na projektile srednjeg dometa. Razvija ih opsežno i bez ikakve međunarodne kontrole. Za razliku od toga, Rusija kao slijednik Sovjetskog saveza od nekad i Sjedinjene Države bile su vezane sporazumom o ograničenju takvih projektila koji je sklapan da bi se zaštitilo Europu od tog tipa naoružanja. Radi kineske situacije oko Tajvana, zapravo taj sporazum se nedavno krenuo raspadat. Amerika je zamrznula svoje članstvo, Ruska federacija isto, i Europa se nalazi izložena tom tipu oružja koje već dugo nismo ovdje vidjeli, i to će biti veliki problem u budućnosti. Da, i možemo samo i za kraj, evo Dražene, i kakva je budućnost NATO-a s obzirom na odnose među članicama? Tu je recimo Turska i SAD koje ne samo da se politički ne slažu u zadnje vrijeme, nego čak i vojno u Siriji. Pa Tursko je ipak u interesu da ostane u kolektivnom kišobranu sigurnosti. Međutim, ja bih to naglasio da NATO gleda šire od europskog svog domaćeg prostora. Jest da je nakon 11. rujna prvi puta aktivirao članak 5 i otišao u Afganistan u borbi, kao što je kolega Ivanjik rekao, protiv tih terorističkih prijetnji. Međutim, se vratio kući nakon 2014. krize u Ukrajini, ali istovremeno, recimo u Napolju, u zapovjedništu se razvija Hub for South, gdje se NATO prati situaciju u Sjevernoj Africi. Ima 40 država u čitavom svijetu gdje NATO razvija svoje partnerstvo, tako da možemo reći da je NATO vezan za svoj sjevernoatlantski prostor, ali je on i globalni nekakav akter i to će još vjerojatno dugo godina ostati, znači, na polju sigurnosti i stabilnosti, i to sa svojom temeljnom politikom odvraćanja i pregovaranja. Evo, s time čini mi se možemo i završiti. Znači, NATO i dalje ima važnost i ima ulogu i danas i u budućnosti. Ukratko. Hvala vam lijepa što ste bili naši gosti. S nama su bili vojni analitičar Igor Tabak i Jan Ivanjek, te kolega novinar Hrvatskog radija Dražen Korda. Moje ime je Jelena Mikovčić. Doviđenja i do slušanja.